Poštovani gledatelji i dragi prijatelji TV Obločica, dobar vam dan i dobrodošli u našu prigorsku emisiju TV Obločac. I ovog smo tjedna za vas pripremili zanimljivosti iz našeg kraja. A za početak pogledajte prilog automobilistu Marku Palijanu koji se kvalificirao na europsko finale Gymkhana Grid. Posjetili smo križvačkog automobilistu Marka Palijana povodom uspješnog kvalificiranja na europsko finale u disciplini Gymkhana Grid. Marko je pobjedio na natjecanju u austrijskom Knitfieldu u disciplini Fulltopia Barrel Sprint u ukupnom poretku i u klasi vozila sa zadnjim pogonom, vozeći svoju 31 godinu staru Toyota Corolla GT AE86. Finale Gymkhana Grida se održava 24. i 25. listopada 2015. godine u Grčkoj u Ateni, gdje će nastupiti pobjednici kvalifikacijskih natjecanja. Dobar dan, gledateljice i gledatelje TV Obločica. Ja sam Marko Palijan, križevački automobilista. Nalazimo se na poligonu križevačke autoškole HK Križevci. Iza mene je moj trkač automobil Toyota Corolla AE86, popularni Hachiroku. Ovog puta vam se javljamo zbog uspjeha koji je van granica Hrvatske. Zbog svojih rezultata u Hrvatskoj bio sam pozvan na kvalifikacije u Austriju, na kvalifikacije za turnir u Gymkhana Gridu od popularnog automobilista Ken Bloka, poznatog po svojim videima Gymkhana 1-7. Finale Evropsko na koje su pozvani samo najbolji, a koji su se morali kvalificirati isto kao i ja, su pozvani u Atenu. Zbog problema u Grčkoj vidjet ćemo da li će to biti u Ateni ili u kojoj drugoj zemlji, ali suočit ću se sa najboljima evropskima i svjetskima automobilistima. Potraga za novim sponzorima i da pokušamo nabaviti konkurentni automobil jači od moje Toyota je u tijeku. Novac za put smo uspjeli sakupiti jer svi koji su pobjedili na kvalifikacijskom turniru također su dobili i neka financijska sredstva da mogu i sigurno doći na odredište u Atenu ili gdje god će to biti na najboljih 16. Konkurencija na finalnom europskom natjecanju će biti iznimno jaka. Ova disciplina je spoj nekoliko trkačkih disciplina, a vozači se natječu istovremeno na dvije staze paralelno postavljene. O atraktivnosti ove utrke prepune adrenalina ne treba mnogo govoriti, a rezultati između trkača kreću se u malim razmacima, točnije u tek dijeliću sekunde. Na finalu Gymkhana Grida će se suočiti vozači vozila sa zadnjim pogonom kao što je moja Toyota i vozači sa vozilima pogonom na sva četiri kotača. Disciplina je koncipirana tako da je ona spoj utrka ubrzanja, relija i drifta na vrlo malom prostoru. Poligoni su veliki do 150 metara dužine i oba dva vozača kreću u dvoboj istovremeno. Svaki vozi svoju stazu koje su postavljene identično, samo je raspored u ogledalu. I vozi svaki jednom lijevu stazu, jednom desnu stazu, ako je slučajno rezultat neriješen, vozi se i treća utrka. Razlike su tu vrlo, vrlo male, često u desetinkama i jako je napeto natjecanje. Tu auto nije toliko bitan, treba biti auto nešto jači, ali ovdje je fokus čisto na vozaču koliko može on izvući za auto, dakle zadnju desetinku sekunde zapravo vas dijeli između odlaska kući i nastavka natjecanja. Kvalifikacije za finalno natjecanje također nije bilo jednostavno odvoziti i pobijediti, no Marko je još jednom pokazao svoje znanje i vozačku sposobnost, te iako je za desetinku sekunde pobijedio svog suparnika, postavio je najbolje vrijeme tog dana od svih prisutnih automobila. Tako sam ja izborio svoje finale u Ateni sa desetinkom sekunde prednosti nad austrijskim vozačem u BMW M3, ali naša borba je bila toliko napeta da smo zapravo nas dvoje postavili i najbolja vremena dana od svih automobila sa zadnjim pogonom ili automobila sa sva četiri pogonska kotača. Europsko finalno natjecanje sa svjetskim imenima automobilista i automobila biti će veliki izazov za Marka, samim time što je tek jedan od 8 natjecatelja koji će nastupiti na tom natjecanju. Biti će u društvu najboljih, poput Ken Bloka, a ovoga natjecanje svrstava u sam vrh automobilista driftera u Europi. Na finalnom natjecanju u Europi će konkurencija biti zapravo svjetska. To je europsko finale, ali samo zato što polovica vozača će biti iz Europe. Kvalifikanti, isto kao i ja, održat će se
pretpostavljamo za sada 8 kvalifikacijskih utrka diljem Europe. Prva je bila u Austriji, iduća je u Engleskoj, bit će vjerojatno u Francuskoj i ostalim zemljama gdje je automobilizam jak, i najbolji iz svih zemalja sa tih kvalifikacijskih turnira će popuniti 8 mjesta u top 16 finalu, a obično ostalih 8 mjesta popunjavaju zvijezde poput Ken Bloka, Von Gittin Juniora, Luke Budama, Travisa Pastrane, Tenera Fausta i ostalih svjetski poznatih vozača drifta, relija ili nekih drugih disciplina sličnih ovome kaskaderskoj vožnji, zapravo bi to moglo nazvati. No, da se vratimo na početak. Marko nije nov u automobilizmu. Iza sebe ima velik broj pobjeda na raznim utrkama i disciplinama koje se protežu kroz nekoliko godina bavljenja ovim sportom. Stoga, njegov rezultat na ovim kvalifikacijama njegove navijače nije posebno izradio, već je to bio očekivani rezultat. Evo, ovo mi je 15. godina već da se bavim automobilizmom. Moji početci bavljenja automobilizmom i motociklizmom zapravo su bili ovdje na Križevačkoj autoškoli. Krenuo sam u taj sportove sa 14 godina u motoreliju. Bio sam viceprvak Hrvatske odmah prve godine. Nakon toga, dok se nisam dočepao vozačke za automobil, motoreli je bila disciplina mog izbora, ona koju sam si mogao priuštiti. I nakon toga sam ušao u svijet ocjensko-spretnostnih vožnji, to jest gymkane. U Hrvatskoj to zovemo ocjensko-spretnostne vožnje. Na nešto manjoj skali je to, manji su malo poligoni nego u gymkani, ali i puno kompliciraniji. Zato nije čudio i uspjeh ovaj koji sam postigao u Austriji. Nekad sam vozio sa Fiatom Unom Turbom, dok nisam doživio malo težu nezgodu na isprobavanju auta, i u tih 15 godina nanizao sam uspjehe u svim disciplinama kojima sam se bavio. Bio sam prvak Hrvatske u klasi i u autoslalomu i u ocjensko-spretnostnim vožnjama i u ocjenskom reliju i u popularnom street race-u, te sam bio osvajač Pirelli 402 street race kupa u Bosni i Hercegovini. Festival Granja treću se godinu za redom održava u Križevačkom parku u bivšoj vojarni. Križevački umjetnici na ovaj će način izgraditi zoološki vrt od Granja, a u sljedećem prilogu pogledajte što je izgrađeno ove godine. U parku na prostoru bivše Križevačke vojarne treću godinu za redom održava se Festival Granja. Akademski kipar Igor Brkić začetnik je ove manifestacije, te je i ove godine sa svojih nekoliko suradnika izgradio skulpturu od Granja. Sama granja skulpture trajala je 5 dana, napravljena je ručnim radom, a sve u prilog prvom mobilnom zoološkom vrtu, koji će ukrašavati ovaj prekrasan park. Igor, koji je sagradio skulpturu, ravnatelj je osnovne škole, pa u razgovoru sa djecom odlučio je koju će skulpturu graditi, jer ipak festival se najviše i održava upravo zbog njih, malih zaljubljenika u životinski svijet. Pa evo, ja sam došao na ideju da napravimo neku glupost, kako je u Križevcima već svi vele, ono, šta će ovaj umjetnik smisliti. Ali to je nastalo kao težnja, moja višegodišnja težnja da napravim neki svoj jedinstven skulpturski izričaj, ali kao školovani kipar nisam se htio odreći klasične kiparske forme, nego sam samo tražio u skladu sa suvremenim europskim stremljenjima i svjetskim neki materijal koji nije klasično skulpturski, ali opet da se zadržimo na tragu skulpture, da se ne izgubimo, da to ne bude opet neka filozofija ili nešto, jeli umjetnost... Naravno, nije filozofija umjetnosti prije svega, pogotovo kiparstvo je isto jedan veliki rad. Skulptura mora imati svoju formu, svoj volumen. Evo, ja sam se toga sam se držao i tek tako došao sam do Granja i na tragu nečeg što rade Amerikanci, nešto Sjeverna Europa, Finsko, ali nitko ne radi to na ovaj baš način. U Hrvatskoj znam da nitko, a i šire. Dakle, evo, već je treća godina je za redom, imamo veliku podršku od grada i županije, to je dosta bitno. I ovog svog sveprisutnog Dragutina Ciglara Lao, kojem je skoro stalni tu domaćin sa mnom, nas dva, evo smo tu, držimo županiju, ajmo reći kiparski, Drago, s lijeve, ja s desne strane. Tako da, nadam se da ćemo u godinama koje slijede još podići razinu svijesti i staviti nas na skulpturnu kartu Europe i svijeta u svakom smislu. Još dio što Drago radi s keramikom, gdje smo već
postajemo prepoznatljivi da potom, tako da onaj, mislim da imamo budućnost, ovaj park je Bogom dan, da tu imamo jedan izložbeni prostor koji će biti, znači, zoološki vrt prehistorijskih životinja kojeg nema nigdje. A možda i tu hodo neki T-Rex, ko zna, nismo našli da ga nije bilo, tako da nadam se, evo, ove godine to bio sabljozubi tigar. I onaj, nadam se da će građanima biti zanimljivo, evo, vidim, dolaze pogledat, onaj, to mi je iznimno drago. Djeca su tu u prvom planu, u stvari, iz skulpture me pitaju svi kako biram, pa biram po djeci, kako djeca kažu, tako ja, kako imam malo djecu, pa su djeca gledala Ledeno dobo i ja s njim nekoliko puta. Sad smo na ovoj skulpturi, sljedeće godine budemo vidjeli šta nam mali paleontolozi budu tražili, tako ćemo i napraviti. Križevci su poznati po mnogo toga, po 8 crkvenih tornja, Križevačkom velikom spravišću, Svetom Marku Križevčaninu, Križevačkim statutima i još mnoštvo toga. A upravo je cilj ove manifestacije da Križevci budu prepoznatljivi i po ovim skulpturama, kao grad sa prvim zoološkim vrtom sagrađenim od granja. Krajni cilj je da naš kraj, ovaj kraj Prigorsko-podravski kraj, postane poznat po tim skulpturama od granja. Znači da se dok se bude šetalo vizurima Potkalničkog kraja, Brdašcom i Livadama, da se vide, naziru te skulpture. Kako je veliki Andri Mur rekao, pitali su ga kao šta je po njemu zadovoljna skulptura. Onda je on, što bi bila u biti dobra skulptura po njemu, koji je ideal. On je rekao kad bi se neprimjetno uklopila na bržuljcima brda. Znači što znači, ako ona ne narušava prirodu, ako ona se uklapa u to najsavršeno. Svi smo svjesni da je ono jedino što je savršeno oko nas priroda, ovo je ostalo je sve. Dragutin Ciglar Lao iz Koprivnice od samog je početka aktivan na festivalu granja u Križevcima. Mnogo je pomogao u izgradnji i jačanju festivala. I sam je kipar i keramičar, te je mnogo truda uložio u razvitak kulture u našoj županiji. Za festival granja ima samo riječi hvale, nazivajući ga kulturnim bogatstvom grada Križevaca, te ističe kako se nada da će Križevce zbog ovog festivala posjetiti cijeli svijet. Ovo godišnje, evo, ja sam prezadovoljan, ova skulptura je jedna među u biti posebnima radi toga, jer sad je konačno je tu već sazrelo i taj jedan kiparski izričaj da je skulptura prostrana, da je providna, da jednostavno ima taj jedan poseban štih radi čega sam se ja i priključio tebi, jer u biti ja u zdravu, ti ovdje i tu ja mislim, evo, sve već ja isto čitavi svijet dovodim na Ješkovo, tak će i Križevci, a ja sam do sad 16 godina uložila, a i ti sad, pa kad ćeš ti doći na to isto budu ljudi shvatili koje je bogatstvo. Ovo je kulturno bogatstvo koje staje iza, evo, bilo takve manifestacije ili ovakvih izričaja umjetničkih. Ja mislim da je to za pohvaliti. Evo, ja sam sretan da sam jedan dio da ti pomognem u tome, jer ova tvoja vizija i taj početak u biti to je bil svega, a sad se treba nadograditi i ti si u najboljem putu. Evo, svi ti dolaze, svi kolege, koga god tražiš može ti doći, to je već znak tebi. A domaći su doma je kao doma, uvijek je najteže doma i to budeš ti vidjela, ali već sad su ljudi presretni, evo, djeca, kaj bit svega toga u tome. No, nikako se ne smije zaboraviti na cijeli tim gradnje skulpture na ovogodišnjem festivalu. Kolegama koji su bili tu je sa mnom još radila Kristina Vuković, profesorica likovne kulture iz Križevaca, Dejan Duraković koji je docent na Akademiji likovnoj u Osijeku, braća Benčak iz Karana koji su redovito tu s nama u stalnoj podršci i ekipa s Potočica koja nam pomaže oko tog dovoza granja i toga. Festival je posjetio i zamjenik križevačkog gradonačelnika. Zadovoljen je i oduševljen ovogodišnjom skulpturom. Ističe kako će ovaj festival imati i iduće godine podršku grada, identično kao i do sada. Ova će manifestacija biti poticaj za još mnoštvo kulturno-umjetničkih programa u Križevcima. A prije svega moram reći da sam izuzetno ponosan na Križevčane, Križevčanke. Pokazujemo iz dana u dan da smo stvarno jedna sredina koja je izuzetno bogata idejama, izuzetno plodna različitim i kulturnim događanjima. Za gradić veličine 22.000 stanovnika, uistinu imamo jako bogat kulturno-umjetnički program tokom cijele godine. Ova je izložba uistinu prerasla i u jedan krasan poticaj i drugim mladim ljudima i ideje se samo množe. Festival koji se održava na prostoru bivše vojarne upotpunjuje cjelokupnu priču oko uređenja tog prostora. Ne smije se zaboraviti već izgrađeno i renovirano, te ono što će se tek izgraditi. Evo, na našu sreću i zadovoljstvo, ovaj bivši vojni prostor uistinu je poprimio proteklih godina jedno sasvim novo
obličje, malo je toga što je ostalo neuređeno. Iza naših leđa je krenula izgradnja tehnološkog parka i razvojnog centra od preko 8000 kvadratnih metara. I evo, ostao je ovaj centralni dio parka koji je ova izložba obogatila, naravno sa svojim eksponatima, ali u budućnosti planiramo i uređenje kompletnog parka i smatram da će to biti praktički jedan novi centar grada. Dobrovoljno vatrogasno društvo Dijankovec svečano je proslavilo i obilježilo 80 godina svog postojanja, djelovanja i humanog rada. Mnogobrojni posjetitelji uživali su cjelodnevnom programu. Pogledajmo prilog. Selo Dijankovec nalazi se u mirnoj sredini podnog Kalnika. Mjesto je to bogato poljoprivredom, dobrim ljudima, slogom i zajedništvom. A dokaz da je to tako je to što je selo proteklog vikenda proslavilo 80 godina dobrovoljnog vatrogasnog društva, koje kroz svoj humani rad i aktivnost drži selo na okupu. U proteklih 80 godina puno su toga napravili, od društvenog doma do autobusnog stajališta i još mnogo toga. Pa evo, znači, naše društvo je osnovano 15.8.1935. godine i od tada do danas djeluje neprekidno. Znači, svake godine se nešto radilo, dom se proširivali, ne znam, ljudi su se sve više i više skupljali oko toga. Znači, onaj početak je bil najteži, ne? Evo, danas trenutno brojimo, znači, 50 članova, znači, imamo jednu ekipu, desetinu djece, imamo mladež, imamo žensku A ekipu, mušku A ekipu i naravno uz to imamo potporu mještanog sela i evo, to je, mislim, to kad se tiče oko društva, ne? Pa ja sam ponosan na svoje sumještane, ponosan sam pogotovo na mladu djecu koja su stvarno angažirana od rada u vatrogasnom društvu do rada u mjesnom odboru. Stvarno su aktivnosti su velike, napravili smo jako puno, napravili smo autobusnu, uređivamo dom svake godine, sanitarni čvor smo napravili, tako da svake godine napravimo dosta puno toga. I još uvijek ne stajimo dalje, imamo još dosta toga za napraviti, napravili smo igralište za omladinu, napravili smo rasvjetu za vježbalište, tako da ima dosta toga kojeg još imamo za napraviti, ali u svemu sam zadovoljan zbog te aktivnosti koju provode ti mladi koji se uključuju u aktivnosti i rade s nama zajedno i pomažu nam. Na svečanoj proslavi sudjelovalo je mnogo sudionika, od gradske djevojačke straže, gradskog puhačkog orkestra do udruge Prigorsko srce, te naravno velik broj prijateljskih i susjednih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Svečana proslava održana je pod pokroviteljstvom grada Križevaca. Pa evo, mogu vam reći od samog početka, znači danas slavimo 80 godišnjicu našeg društva. Imamo neki protokol, znači imamo skupljanje od 3 do 4. Ne? Znači kad se svi vatrogasci prikupimo, postrojavamo se u ešalon i idemo krug oko sela. Znači kad napravimo krug oko sela, vraćamo se sin kod vatrogasnog doma, imamo znači ešalon, znači pokrovitelj mora biti pregledati, ne, zbroji se ljudi koliko jesu da more zapovjednik prijavak predati. Poslije toga imamo svetu misu i imamo sjednicu u 6 sati, znači opširnije o našem društvu, sve, znači imamo to oko 6 sati, 18 sati. Očekujemo, dolaze ta društva k nama, veseli nas to da ta druženja postoje neka vid zabave, da se mladi druže, da se okupljaju ta okolna društva i svi su bili angažirani oko toga i velim, veselje jedno, to priprema se već tjednima i svi živimo za taj dan, za tu 80 godišnjicu. Ne.
sam vraćao vrtu, vraćao pivo mi dobro. Ciljevi djelovanja društva su da i dalje selo diše kao jedno, da postoji mjesto koje će ih sve skupa držati u slozi i poštenju, a sve to čineći humana djela, za dobrobit svojih susjeda i prijatelja. Ponosni su i na razna takmičenja koja posjećuju, te se nerijetko vrate sa nagradama i peharima za prva mjesta. Monika Kamenović, potpredsjednica i mjesnog odbora, aktivni član u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Dijankovec, a 2011. godine bila je najuzornija žena Hrvatske. Eto, kao najuzornija seoska žena 2011. godine, najprije na županijskoj razini, a zatim i na državnoj. Osim te pobjede i priznanja, ne meni osobno, već ženama ovog sela, ženama ovog kraja i naše županije koje su iznjedrile me, aktivna sam i u DVD-u, članica sam DVD-a i evo radimo u ekipi. Doduše, mogla bi se naša ženska ekipa nazvati mame i kćeri. Uvijek nam fali nam za B ekipu, pa nam fale 2-3 za A ekipu, tako da u biti vježbamo sa svojim čerima i natječemo se u konkurenciji djevojaka od 17 do 30 godina, ali se ne da. Penjemo se sporo, ali napredujemo, evo rezultati dolaze, uvijek smo na svim tim takmičenjima između prva 3 do 4 mjesta. Iako je složno selo napravilo dosta za boljitak života u njihovom mjestu, svakako ima prostora za napredak. Iako je malo toga što im u selu nedostaje, ne odustaju, te žele svoje djeci napraviti što bolje uvjete za igru, život i ostanak u svom rodnom selu. Pa daljnje planova imamo dosta. Znači, trebali bi još urediti igralište nogometno, to nam je sad prvi prioritet. Sanitarne čvorove smo napravili, ali nemamo još vode. Zbog legalizacije ne možemo se priključiti, tako da imamo vodu tu od susjeda ili od mene. Trebali bi spojiti se na gradski vodovod, ne. To nam je prvi prioritet, tako da ti sanitarni čvorovi budu u funkciji, ne, ono 100%. A i onda trebali bi neka igrališta da napravimo za tu djecu, da se mogu više zabaviti, da se druže, da ne odlaze nam sa sela, ili imamo 20-ak učenika. Tako da, velim, i dosta djece, hvala Bogu, imamo ih dosta. Vatrogastvo, osim svojih ostalih aktivnosti, ipak je organizirano za gašenje požara. A najbitnija je tu preventiva, na kojoj mnogo rade vodeći ljudi u DVD-u Dijankovec. No, međutim, zadnjih 12 godina smo puno radili na preventivi, tako se požari spriječili. Znači, nema požara, ljudi paze kako pale, gdje pale i požara stvarno nije bilo, na što sam iznimno ponosan. I kako bi to bilo da nakon toliko hvaljenja najmlađih članova društva ne priupitamo upravo tu djecu koliko su aktivni u društvu i što za njih vatrogastvo u selu zapravo znači. Pa poslušajmo. Pa vježbam u vatrogasnom društvu DVD-a Dijankovec i znači pomažemo dok treba za godišnje i sad za 80. obljetnicu. Ima nas 9 do 10 i idemo stalno na natjecanja. Zadnje natjecanje nam bilo u Erdovcu 8.8. i osvojili smo prvo mjesto. Manifestacija kojom se odaje počast šljivi održava se u Dropkovcu 8. godinu za redom. Popularna šljivarijada svake godine kupi sve veći broj posjetitelja i ljubitelja šljiva kao i šljivarskih proizvoda. Pogledajmo najavu za manifestaciju. U mjestu Dropkovec iduće se nedjelje po 8. puta za redom održava manifestacija pod nazivom šljivarijada. Manifestaciju organizira udruga Plava krv te dobrovoljno vatrogasno društvo Dropkovec, a temelji se na priči o kralju Bela IV. Koje je dao povelju Dropkovcu za njihove šljive. Prvi cilj je bil da osnujemo, kad smo osnovali Plavu krv, to je da se, znači, naša mladež bavi sportom. Zatim smo krenuli na kulturno i gospodarski dio. Kulturni dio je upravo ovo što se spominje prije 7 godina kad smo krenuli sa šljivarijadom, a to je da je ipak na ovim prostorima neka djelovao kralj Bela i prema narodnim predanjima mi smo
evo uspjeli ga preko šljiva spasiti mu, prehraniti ga, a on je za uzra dao ti jedno selcima je dao plemstvo i onda su ti ljudi ipak bili oslobođeni ovih svih godina plaćanje nekih dadžbina, pa su onda mogli evo upravo na neke druge stvari se obratiti, a ova crkva koja je iza nas, upravo su oni to gradili jer nisu trebali porez, pa su išli onda se zahvaliti na taj način da su evo takve kulturne znamenitosti gradili. Što se tiče gospodarstva, ima razmišljanje Plava krv i sljedeće, da upravo preko šljive, da pošto je i povijesna, ali da onda i danas u gospodarstvo ubacimo, a to su proizvodi od šljiva i možda recimo rakija, pekmezi, džemovi i ostali proizvodi. Također nam je želja da još i to sve povežemo, jer je šljiva zaista hranila ovaj kraj, da povežemo sa starim jelima i to baš ona jela gdje se šljiva umeće u ta jela i gdje su vrlo ukusna i mislim da to treba njegovati tradiciju. U vrlo bogat i lijepi program ekipa TV Obločica uvjerila se i prošle godine. Ove godine sve posjetitelje očekuje još širi te bogatiji program, a na šljivarijadi će se naći za svakoga ponešto. Od sportskih događaja, kulturno-umjetničkog programa, pjesničkog programa, natjecateljskog dijela proizvoda od šljiva, te naravno društveno-zabavni program do kasno u noć. Pa evo ovako, sportska udruga Plava krv je odlučila ove godine program pokrenuti u dva dana, s tim da će početak programa, početak šljivarijade krenuti 29. u petak, gdje ćemo krenuti sa ocjenjivanjem rakije šljivovice. Ostali program kreće u nedjelju u 12 sati, kulturno-umjetnički sportski dio. U 12 sati krećemo sa revijalnim utakmicama mladeži do 10 godina, gdje će naši mladi dječaci pokazati svoje sportska umijeća u nogometu. Bit će tu dosta ekipa iz Dropkovca i susjednih mjesta, jedno malo sportsko druženje. Evo, cilj nam je da i mlade ljude uvodimo maksimalno u sport i da se bave sportom i da imaju kvalitetan i zdrav život. Nakon toga u 4 sata popodne, u 16 sati krećemo sa kulturno-umjetničkim programom gdje ćemo proglasiti najbolju šljivovicu, dodijeliti nagrade za najbolje rakije, prva tri mjesta, priznanja i nakon dodjele kreće program, jedan vrlo bogati program gdje će nam gostovati ansambl iz Sesvetskih sela sa nekoliko nastupa, pa će gostovati i pjesnici iz Križevaca i naravno još će tu biti raznih događanja na pozornici. I za kraj pozivamo sve gledatelje TV Obločica da se pridruže i odazovu pozivu na šljivarijadu. Kušajte kvalitetne proizvode od šljive i vrlo ugodno se zabavite. A ako ste pak u mogućnosti predstaviti svoje proizvode, predmete ili starine ili možda predstaviti svoju udrugu, također ste dobrodošli u Dropkovec 30. kolovoza. Dragi gledatelji TV Obločica, bilo je to sve u ovoj tjednoj emisiji. Svakako posjetite ove nedjelje šljivarijadu u Dropkovcu i ugodno se zabavite. Lijepi pozdrav do iduće subote. Doviđenja.